Koliko ste puta u doba lockdowna čuli izraz jedva čekam? U to čudno vrijeme, HURA, Hrvatska strukovna udruga sektora tržišnih komunikacija, želi podsjetiti na moć kreativnosti i tržišnog komuniciranja i pritom pomoći onima kojima je najpotrebnije, lokalnim poduzetnicima i brendovima. A kako njih najbolje poznaju oni koji uz njih žive, odlučili smo da čitava zemlja postane kreativna agencija, a svaki brend potencijalno veliki brend. Kroz dobrotvornu akciju #jedva čekam pozvali smo građane da na istoimenoj web stranici izraze što jedva čekaju učiniti nakon lockdowna i tagiraju usluge i proizvode koji im najviše nedostaju, a za najkreativnije objave osigurali stvaran medijski prostor koji su mnogi nesebično donirali. Najzanimljivije objave završile su tako na radijskim postajama, u novinama, na portalima, na ulicama. From the beginning. A podržala su ih i brojna poznata lica. Uz pomoć hrvatskih redatelja i produkcija, lokalni hrvatski brendovi oglašeni su čak i na nacionalnim televizijama, i to u prime terminima. A koje je tvoje jedva čekam? Ja kupla brdo od babe. Brko, još jedno pitanje. Hoće biti kakve meze gore na tim kvotama? Kakva crna meza, za ručak ste nazvali. Meni u koji dan spadne šećer. Na japanski? Šta ti pišeš na japanski? Ne, ja pišem na hrvatskom, ali pisme koji su izmislili Japanci. Promoviraj ti lokalni brand na Jedva čekam HR. Rezultati akcijom #jedva čekam. HURA je dokazala da kreativnost čini razliku. Ona može brend iz susjedstva učiniti nacionalno poznatim, te i najneizvjesnija vremena ljudima vratiti osmijeh na lice. A koje je tvoje jedva čekam? Aleksa, zovu te tvoji učenici iz bodybuilding kluba. Zajedno smo vježbali, trenirali na spravama, a vidi kako je danas. Promoviraj ti lokalni brand na Jedva čekam HR.